Danas je malo više svijeta nego inače, ne znam zašto. Vole ljudi slušati o ljubavi i vole se nadati da će se dogoditi ljubav. Svi ljubav traže, svi je žele susresti. I ovdje je dobro to što svi znaju koji su ovdje, da je to nešto o čemu Bog odlučuje. To je vrlo velika razlika između, dakle, onih koji tako misle i nekih drugih svjetova, svjetonazora koji misle da je to nešto što je samo u njihovoj moći. Ali nije. Ljubav je nešto što od Boga dolazi. Bog je ljubav. I kao što život od Boga dolazi, tako i ljubav samo od Boga dolazi. I evo, stojeći tako u mladosti, stojeći pred onima koji daje život, danas stojite ovdje spremni nekako i čuti o ljubavi, a osobito doživjeti i moliti za nju da se doista dogodi. Prije nego počnem govoriti ono što se odnosi baš izravno na temu današnju, moram pričati kako se moj brat oženio u svojoj 41. godini. Dakle, ja sam otišao u novicijat sa 37 godina u cvijetu mladosti i mi se ljubav dogodila, ova neka koju vi možda tražite, ne svi, ja znam da neki od vas baš traže hoće biti svećenici, to baš Isusovci, pretpostavljam. Nisam baš informiran, nisam istraživao, ali tako, no većina, ja mislim da ipak većina želi ono što se prvenstveno podrazumijeva pod ljubavlju. I da kako se to meni nije dogodilo i kad sam otišao u svećenike, ostao je taj brat moj stariji, neoženjen, imao 40 godina, neka mlađa braća se već oženila, a on perfekcionist i idealista ostao je na suhom i često su ga ženili. Kako je bio najstariji, svakog Božića se pričalo o tome: Petre, hoćeš li ti dogodine dovesti ovdje nevistu, pa da ona tako dalje, tako dalje. To je uvijek i on imao 100 izmicausa, 100 nekakvih načina na koji to izbjegavao, te prozivke i te nekakva podbadanja, ali ipak je to išlo sve više i više na živce i sve više ga to smetalo. I onda kad se dogodilo, kad je napunio taj 40. godinu, ponovno je netko postavio pitanje: eto, Petre, opet se ti neoženi. Onda jedan put poludio i rekao: dosta više. Eto, sad zapamtite, 40 mi je godina i nisam se oženio i neću se nikad oženiti i da mi nikad više niko od toga ništa nije govorio. Prošlo je, nisam se oženio i gotovo. A u nas u Hercegovini svaka kuća je imala neudatih teta, kako je ono nakon Blajburga i tako dalje, preko 50% mladića ko zna gdje je izgubilo živote, tako svaka kuća je imala poneku tetu, a ja sam imao 2. I jedna od tih njemu kaže: dobro, Petre, eto, neću više nikad, ali još samo ovaj put. Dobro, govori. On sad njoj kaže: eto, Petre, ona njemu govori: eto, Petre, tebi je sad 40 godina i ti misliš 40 mi je godina, ne oženi se ja i prošlo je to sada. A bit ćeš, Petre, bit će ti brzo i 50. A onda ćeš reći: Bože moj, dobro ti sam ja bio mlad kad mi biše 40, što se ja onda ne oženio. Ali bit će ti 50. A upravo brzo će ti biti 60. A onda ćeš opet reći: Bože moj, dobro ti sam ja bio mlad kad mi biše 40, što se ja onda ne oženi. Ali bit će ti tada 60 i onda će beli biti kasno. A drugi će imati i dicu i ostalo i ovo, i tada bi ti dica mogla već biti momci, odrasli, ali bit će ti 60 i tad će baš biti kasno. I ona hoće plakati, teta. A on je shvatio zapravo da to ona i govori iz osobnog iskustva. I mahnuo rukom: dobro. Ali veli poslije priča, iste sekunde kad je to rekla, pogodila me je u sred srca
i odmah sam odlučio da ću se ženiti. I izađem ja iz kužine, to je bilo u kužini, to je naša vjela. Izađe vani i kaže, i odmah sam počeo misliti koja mi danas hoće. Ne sutra, nema toga ništa, danas. I skužio sam kako se ženi, tako se ženi, da pita se koja mi danas hoće, a ne sutra, i koja mi neće. Nego što ženi nikako gledaš onu koja ti neće, gledaj onu koja ti hoće, a ne sutra, nego danas. I tako sam se ja, i sitim se ja, kaže, moja Ane, možda bi mi ona htjela. Ja bila u Zagrebu, ja brzo do njezinoga broja, vamo tamo je, to je to. I oženim se, kaže, za 6 mjeseci. Izbilja. Mene javi Lučija, Petar se ženi. Čuda. Baš u to vrijeme se ženio Tvrtko, koji je od njega mlađi 10 godina. I Tvrtko zakazao pol godine prije svoju ženitbu u srpnju. A Petar našla curu u ožujku i oženi se u lipnju. Prije njega. Jedna druga teta govori, da misliš ti, da budeš ti Petar sad priskočio pri Tvrtka. I tako je napravi. I kaže i tako, i on kasnije govorio po mnogima kako se, da svoje prijatelje on tražio, koji se isto tako, onda on njih svjetovan, kako se žene, ne moraš se tako ženi bolan, nego gledaj koja ti danas hoće. Evo, ta slika je zbilja Petar, dakle Petar se oženio, ona je imala 39 godina, on 41, kad se oženio, nekako tako je to bilo. I dobije prvo dijete. I kad se oženio, onda se počeo govoriti, ba dobro, oženi se, pa šta sad Bog da? Dobije on jedno prvo dijete, dobro Petar, dobio i dijete. Kad dogodine drugo, pa dogodine treće, 3 djece. I onda govori, Petar se skroz izvučen. I od toga je prošla, evo, toliko, dakle, to je bilo negdje 2001. Evo, dakle, od toga prošlo, dakle, 14 godina. I danas bi bilo 55. I ko zna da teta nije rekla te riječi, bili bi u 55, i dalje bi mi govorili, Petar, ti se ne oženi, ali bilo bi danas kasno. Ta slika mi je, rekla, jako važna i bilja mi otvorila oči mnogim stvarima i često to stvarno je problem naše današnjice. Mi tražimo često, to jest vi tražite često, idealno i tražite ko će vas idealno voljeti. I tražite brak u koji ćete pobjeći iz svijeta. Tražite brak u koji ćete se sakriti od svih briga svijeta. Nekako kao da ćete imati osjećaj kao da ćete osnovati svoj mali kontinent i maknuti se i od ekonomije, i od politike, i od kulture, i Hollywooda, i nemam pojma čega sve ne. I kako ćete vi živjeti, kako će Bog s vama započeti, odnosno je započeo sa Abrahamom i nemam pojma što vi sve u tome ne očekujete, a to nisu Božja nadahnuća. I ljubav nije ono što Hollywood govori. Negdje sam vidio nedavno članak i o tome, neko najavu nekakvog predavanja o tome, ali nisam pročitao. Međutim, sigurno je na nas puno utjecalo te slike neke ljubavi koja je romantična uvijek, idealna uvijek i koja nije odgovornost i briga i kojim se mičemo od svega onoga što ovaj svijet nosi teško, križeve vremena i tako dalje. Međutim, kad se to stvarno dogodilo, osjećali bi da to bez veze. Pa sam morao prisjetiti zapravo i moram vas pitati, u Isusovom životu, koji je trenutak svjedočenje njegovo najveće svjedočenje ljubavi? Znam to koji trenutak Isusovog života je najveće davanje ljubavi? Koji trenutak Isusovog života je najljepši, najdublji? Znam da znate odgovor. To je naravno križ. To je trenutak u kojem Krist
umire i predaje se. To je trenutak u kojem nema poezije. To je trenutak u kojem nema ni pjesme, nema ni cvijeća, nema ni ruža, u kojem nema ništa od onog što vi sanjate. To je ljubav. I ono što, dakle, nama se danas događa, i vama danas događa, dakle, to se događalo i Svetom Ignaciju, nekako snatrenje, sanjanje. Sveti Ignacij je bio jedan veliki, nerealni sanjar, kojem bi da je danas ovdje na misi mladih trebalo držati tako žestoku propovijed i tako ga oprati zbog njegovog sanjanja o ljubavi, jer stalno čitao ljubavne romane i mislio kako će u nekom viteškom boju ubiti ko zna koliko vitezova i osvojiti tu curu koju je bio zaljubljen, a nije vidio dalje od nosa i nije imao uopće ideje što bi dalje bilo kad bi on nju osvojio. I mnogi filmovi završavaju baš tako i bajke, baš tim zaljubljivanjem, jer ne znaju dalje ispričati priču, jer nisu dalje mislili o tome što je ljubav. A ljubav zapravo tek počinje. Ljubav prema tome nije ono što vi doživljavate prije nego se oženite. To je vaše obećanje ljubavi, to je vaša priprema za ljubav. Ljubav počinje tamo gdje počinje križ. Ljubav počinje tamo gdje počinje davanje, a priprava za ljubav kad počinje? U nas je nekako ušla jedna smiješan termin, jedna smiješna tečaj koji mi nazivamo priprava za brak. Tečaj priprave za brak. To je smiješno, to se pogrešno zove, to nije priprava za brak. To je nekakav, je u nekom smislu tečaj, ali to ne može početi priprava za brak. Kod Damira Stojića ili ne znam ja Kožula ili ne znam ja kod koga sve ne. U tih 2 tjedna ćeš se ti pripremiti za brak. To je isto kada se pripremiš za medicinu za manje od 2 tjedna. Jer je medicina jednostavnija od braka. Zamisli da si ti za medicinu pripremiš, ideš na tečaj medicine i sutra ti operiraš ljude, prošao si kod Stojića tečaj za medicinu. Sad ćeš ti biti kirurg i srce operirati, malo sutra. Priprava za brak počinje onda kad mi kažemo divljaju mu hormoni. Pubertet je vrijeme priprave za brak. A priprava za brak obuhvaća sve ono što život obuhvaća. I studij, i nogomet, i društvo, i ulične, ne znam ja, kavge, obiteljske kavge, posao, brige za, ne znam ja, sve je to priprava za brak. Priprava za brak počinje, dakle, čim, pa i prije toga zapravo. Tad počinje aktivna priprava za brak, a pasivna počinje još i prije. U pijanju obiteljskog života počinje priprava za brak. Međutim, priprava, a to bi se trebalo značiti, priprava zato, ne da budem ljubljen, nego da ljubim. Priprava ne zato da me opije ljepota žene ili muškarca, da me opije, ne znam, njegova titula, da me zavede, ne znam, da me kad bijahu zanesen, da me zanese. Pa nije to ljubav. Nije to priprava za brak, nije to priprava za ljubav, nego priprava za ljubav je priprava za davanje. Priprava za to da ti ljubiš, a to znači ne da obećaješ da imaš galilejsko proljeće koje je Krist imao i koje se nije baš najbolje svidjelo, pa ga se brzo rješio i odmah je najavio da će biti raspet, umrijeti i uskrsnuti. Jer je to realnost, jer je to stvarnost. Zato zapravo priprava za brak mora to podrazumijevati, tvoju spremnost da daješ, ne tvoju spremnost da primaš i da živiš u nečemu na čemu ćete svi drugi zavidjeti, nego da budeš spreman zato da se daješ i za svoju ženu i za svoju djecu. Priprava za brak zato podrazumijeva da već od 15. godine razmišljaš o tome kako ćeš ti svoju djecu odgajati još dok nisi možda poslije odgojen. A to znači da moraš i moliti za to, i za svoju ženu, i za svoju djecu, i zato da znadeš nositi poteškoće križa koji pred tobom stoji, života koji pred tobom stoji, svoje križeve. I iskati to od onoga koji stoji na početku, koji je stvorio Adama i Evu, da u tebi to ponovno stvori. Da stvori tebe, novog Adama zapravo, da stvori, da te učini spremnim i sposobnim za to.
I moraš prepoznavati zapravo kako je to sveto, kako je to misija, kako je to poslanje, kako je to jedan zadatak koji tebe ispunja i moraš zapravo moliti Boga da te učini željnim tog davanja, toga života. Ne da samo sanjamo o tome što bih ja mogao učiniti u životu, kao što inače je stalno nekako oklijeva dobro, ali inače ima drugi put, pravilnost nekakva. Ali treba ipak to znati brzo riješiti, ne dugo stajati na putu. Ako ne znaš što bi napravio, nemoj stajati na putu onima koji dolaze iza tebe. Nemoj stajati na putu djeci svojoj. Čekaš do 40. godine kao moj brat Petar, ne znaš što bi napravio i stojiš na putu djeci svojoj. Ako ti ne znaš što bi napravio, pa pusti svoju djecu. Nek dođu, oni će znati valjda. Ali ćeš ti da za njih moliti. Brak je zato, dakle, brak je mala crkva u kojoj se Krist daje kroz tebe, u kojem se događa ta ljubav davanja. Današnje vrijeme, evo, nas zbilja silno odvodi od toga i moramo prezreti te slike koje ovaj svijet predastavlja, to je laž. Raskrinkavati te laži koje su već, evo, u 16. stoljeću Ignacija Svetoga zavodile, opijale, varale, ali to je sigurno još i starije. Od kada je god Adam sagriješio, sigurno je vrag brzo se sjetio i počeo zavoditi ljude. No danas smo nekako čini se bolje ide u te stvari. Isus kaže da je blaženije davati nego primati. I nekako bi to trebalo biti načelo kojim zakonom se povodimo također u braku. Nije ljepota braka u tome da tebe, tvoj bračni drug ili tvoja ljubav voli. Nego je ljepota, nego je blaženstvo braka u tome da ti budeš sposoban ljubiti, da ti nađeš način i mjesto i osobu kroz koju ćeš se davati. I u tebi zapravo počinje i živi cijeli taj svijet, ljubeći svoju ženu, odnosno svoga muža. Zapravo živiš u potpunosti zapovijed Božju i ljubiš sve, cijelu crkvu, cijeli narod zapravo ljubiš jer si otvoren tom daru života. Razmišljati o tome, dakle, što ljubav jest, prepoznajemo kako je to u stvari jedna teška zadaća, kako je to zapravo i sve ono što drugi što nas Hollywood uči, što nas uče, evo, ne znam, primjer iz ovoga svijeta, u stvari to je brak za slabiće, to je ljubav za slabiće, to je za nekakve sanjare, za nerealne, a brak je zapravo za odgovorne, zrele, za kršćane, brak je za one koji su spremni na boj, koji su, evo, žele napravo na neki način kao Krist, koji je htio, koji svijet ljubio tako da se prikazao i htio umrijeti za taj svijet. Brak je mjesto u kojem umiru nekakve sva tvoja sanjanja sebičnjačka i u kojem ih raspinješ na križ i svoj život polažeš za one koji dolaze. Zato je brak nezamisliv bez svetoga, bez Boga. Mladić, ako je odgovoran prema svojoj ženi ili svojoj djevojci, onu koju će zapravo ženiti, koju želi oženiti, on prvenstveno se mora brinuti o tome da u središte njegovog života dođe Krist. I da to nije dvoje koji su zagledani jedno u drugo i tako dok se voze zagledani jedno u drugo, na prvoj krivini će izletjeti i razbiti nos šoferša ili auto i tako dalje. Brak je kao kad dvoje sjedi na prednjem sjedalu, ali gledaju naprijed. Obodvoje gledaju naprijed. Dok se voze, obodvoje gledaju naprijed, zagledani u Krista. Krist mora biti središte našega života. Kada razmišljate o tome što vam se može svidjeti u ženi ili u muškarcu, onda kad bi sve vrijednosti nekako počeli uspoređivati i kad bi si dali truda oko toga, vidjeli bi da je to uvijek duhovna dimenzija. Najdublje se ljubav može ostvariti s onim koji je sposoban živjeti duhovnost, koji je sposoban zagledati se u Krista, koji je sposoban usvojiti načela crkve, Kristova načela ljubavi. I onaj koji je sposoban nositi to sveto, u njemu otkrivate tu ljepotu. To je onaj s kojim se može ići dalje. Dakle, brak nije ići s nekim ko te možda opije nekom svojom ljepotom, a zapravo nije sposoban preuzeti odgovornost.
nego je to partnerstvo i traži se onaj koji je sposoban ispuniti obećanje, tko je sposoban dati obećanje i izvršiti ga, tko je sposoban preuzeti odgovornost, tko je sposoban shvatiti u kakvoj stvarnosti danas živi. Evo moj Petar koji se prestrašio toga kako će doći u 50. ili 60. godine i onda progledao, ne bi ipak trebao biti posve uzor. On je zapravo postao mudar jer mu je prijetila pogibelj samoće. Nije to baš idealan put. Međutim, idealan bi put bio zapravo to da bude motiviran time, ne da pobjegne od propasti, nego time, da bude motiviran time da on izvrši poslanje koje Krist pred njega stavlja. To je poslanje koje stoji na početku, to je poslanje koje je Bog dao. I zapravo na taj način, dakle to je poslanje u kojem se ja otvaram tome da Bog kroz mene stvara. To je na neki način novo stajanje na početku u kojem stojim pred Bogom i želim da On ponovno započne stvaranje svijeta u mom životu. Ljubav, dakle, nije samo osjećanje, nego ljubav davanje. Evo, dragi prijatelji, možda to nije ono što smo očekivali da ćemo čuti, možda ste danas očekivali da ćemo ponovno govoriti o tome što se osjeća, kako nas emocije nose kroz život i kako je to, kakve pjesme sve ne treba pjevati i tako dalje, kako je vaša ljubav najveća na svijetu i kako imate pravo na najdublju zaljubljenost o kojoj će svi drugi pričati. Međutim, nije to nije stvarnost. Isus je volio samozatajnost i ideal crkve samozatajnost. Ovaj svijet nam brak, nekako zaljubljenost predstavlja na jedan sasvim drugačiji način. To mora biti nešto u kojem se moja taština diže do maksimuma, do vrhunca, do nebesa. Ja ne mogu zamisliti Mariju da tako mašta o braku. Današnja slika vjenčanja i onoga što brak jest, ta cijela slika u potpunosti je izgrađena oko ljudske taštine. I svi nekako potkrepljuju i podižu, ali ta taština uvijek vodi u tugu, u propast. I brakovi koji propadaju, upravo propadaju zato što su bili građeni oko taštine i oko oholosti. To treba zamrziti. Mudar čovjek će to zamrziti. Nama treba i vama treba jedan potpuni zaokret, obraćanje u svojoj slici i viziji ljubavi. To je slika koja je građena oko poniznosti, oko samozatajnosti, na neki način bi rekao i oko samoprijezira. Sveti Ignacije u svojim duhovnim vježbama uvijek nas nastoji dovesti do toga da čak više zavolimo prijezir. I kad pogledate vidjet ćete tamo gdje su brakovi i ljubavi nastale kao samozatajne, skromne, siromašne. Zapravo naslučujete odmah kako su zapravo intimno bile, tako tople, svete, okrenute istini i sebi. Današnje slike koje vam stvara ovaj svijet, zapravo su slike koje su okrenute prema vani i samo su, dakle, pune su tog obzira što svijet govori. A to nas, dakle, uvodi u jedan prostor koji nije okrenut prema sadržajnosti, nego prema tom praznom. A onda se slijedeći tu sliku i živeći par godina, sliku braka ili ljubavi o kojoj svi pričaju, komentiraju, na koncu iscrpe vas i nakon 3 godine vidite zapravo da ništa nemate. A onda otkrijete da vas možda i ne voli ta osoba. A otkrijete onda možda da ni vi nju ne volite. A onda otkrijete možda da ste joj oženili samo zbog toga da bi selo aplaudiralo. Možda otkrijete zapravo da uopće niste krenuli od sebe, da niste krenuli od svetoga. I da ste zapravo možda imali jednu predstavu, da ste to sve činili radi svijeta, a koji zapravo nikad nije znao što je mudrost, što je istina. Nekako bi ljubav trebala biti ta ljubav koju mi tražimo, koju crkva idealizira, koju crkva predstavlja kao ideal pred nama, bi trebala nekako svoju inspiraciju tražiti u onim Kristovim odlascima u samoću. Baš to se događalo oko njega, odlazio u samoću. A u toj samoći se događalo prosvjetljenje i njegova spremnost. I u toj samoći je Krist sigurno svaki put se sjećao svoga križa i molio Gospodina za taj trenutak kad će doći taj križ.
U tim trenucima samoće uvijek je bacao pogled u daljinu, u budućnost. Evo, to bi trebali činiti danas mladići i djevojke u tim samoćama, upravo promišljati tu svoju budućnost i bježati od tog nekakvog žambora i aplauza koje svijet pred nas stavlja i koji nas potiče na taštinu, a zapravo nas onda usmjerava u brak koji će ući za čas u slijepu ulicu i nećemo ti snage. Za brak treba silno puno snage. Priprava za brak doista počinje vrlo, vrlo rano, na koljenima. Tako da ti postane sveta. Tako da shvatiš uopće što to jest. I priprava za brak se baš sastoji često, vrlo puno u tome, baš od toga, da se maknemo od toga što svijet o meni misli. Da ti bude važno ono što to on uistinu u sebi jest. Zato volim one koji razmišljaju, makar nekako možda ne uspiju, one koji maštaju o tome da se vjenčaju možda u potajici. Jer je to dobar znak zapravo da im nije važno ono vanjsko. Tako se nekako bojim kad vidim kako u mojoj Hercegovini prodire ono nešto krivo, nekršćansko i gdje se pola godine pred ulazak u jedan životnu zadaću koja pred njima stoji, dakle više se misli o salvetama, pjesmama, haljinama, večerama, katastrofa. I tako zavedeni potroše možda najvažnije trenutke priprave za brak u to bezvezno i prolazno, a zaboravaju se pripremiti ono intimno, sveto. Ulazak u brak bi morao pratiti jedan duboki osjećaj strahu poštovanja. Gospodine, jesam li dostojan? Hoću li biti dostojan i sposoban i spreman biti vjeran? Učini me sposobnim, za to je morali biti sati i sati, noći i noći. Ne samo mišljati o tome koja mi hoće i koju da nađem, nego da budem spreman. Ma koja god dođe, Gospodine, to bi bilo pravo. Koja god dođe, Gospodine, da ja budem tvoj. Pa kad ona zataji posve, da ja sam izvučem brak do kraja. Pa ako i bude i luda i ne znam kakva, ali da ja budem tvoj, da budem sposoban vući sam na svojim plećima brak. I kad ga bude možda ona raskidala, da ga ja ljubavlju i vjerom i molitvom na koljenima spašavam, da ga ne dam. Zapravo je brak jedna prava bojišnica, na pravo ratište, jedna prava Golgota i Kalvarija, ali uskrsnuće. I onda, kad ti umreš, tek onda ona shvati koliko si je volio. Šta nije romantična priča, a? Meni je smiješno kada cijeli život pričaju kako su se zaljubili. Ne cijeli život, nego svake godišnje pričaju kako su se zaljubili. Onda se 365 dana svađaju, a onda pričaju kako su se zaljubili. A šta imaš to kako se zaljubili? Kako ljubiš? Kako si jučer ljubio, kako danas ljubiš, kako ćeš sutra još više ljubiti, kako će sutra to još više biti sveto, kako ćeš još više sutra za to klečati i kako ćeš sutra još dublje biti svjestan kako te Bog u to poslao. Kako živjeti brak i doista ga ispuniti, prezreti tu ludu svjetinu i maknuti te slikurine nakaradne, taj kičeraj o ljubavi i braku. Ma šta zna svijet šta je ljubav? Otkud bi znao? Šta zna Hollywood šta je ljubav? Ma otkud bi znao? Što je ljubav? Što je brak? Krista pitaj. Evo, nažalost, možda nije ne znam dovoljno o tome što je brak, što je ljubav. A znam gdje svi to moramo tražiti. I doista moramo iz početka otkrivati, tražiti što on stvarno jest. I danas se traže heroji, pioniri novi pioniri braka, novi muški heroji, herojine, pionirke, koji će otkrivati što je to brak.
I reći sebi, mako bude mi posljednji na svijetu, jedan jedini, da ga istinski živim. Evo, dragi mladi, dakle, sutra Sveti Valentin, on je bio svećenik, zanimljivo. Znači, zaštitnik zaljubljenih je svećenik. A možda on to nešto i govori. Pa govori, upućuje nas na to, dakle, iz kojih smjera dolazi tajna i riječ i mudrost o tome što je brak. Nema što drugo zapravo reći, evo, nego potičem se da zajedno sa mnom otkrivate i otkrivamo šta je to jest. I da dočujemo taj Božji glas koji kuca na srce i pozivate, hoćeš li da te naučim ono što nitko ne zna? I da tebi prvom objavim ono što nitko ne zna. Kako sam ja to zamislio? I kako se to može? I da te učinim spremnim. Na misli mladih u Palmatićevoj uči Valentina. Hoćeš li? Pitate Gospodina.